sjećanja na vrijeme kad je rat bio, što je bilo najgore i što mislite da će mir zapravo? Znate, velike su posljedice, rane još nisu zarasle i za svega toga to ne znam da će se ikad moći zaboraviti. Opet moramo biti mladi, moramo se obrazovati, moramo živjeti kako nam je, tako nam je, ne možemo drugačije. I rat i mir su nam nametnuti i tako. Nas se ništa ne pita, mi samo ako treba ratujemo, ako... The peace is the peace that the leadership of the factions in this country are signing up to today. It's their peace to make, it's their peace to have. We are here simply to oversee and implement the conditions of that peace agreement. It's their peace to make, not ours to enforce. Brže, to vidi da snimaju.